imaju nekakav mali sustav navodnjavanja ovdje. Idemo sad prema planini Nebo, Svetoj planini, još 20 km do nje. Više o njoj kad dođemo. Sada sam došao na planinu Nebo, koja je dio planinskog lanca Abarim, visine nekih 710 metara. No, osim same planine i planinskog lanca, koji je goli krš i ništa osobito, planina ima povijesno značenje vjernicima koji vjeruju da je s ove planine Mojsije prvi put vidio obećanu zemlju u koju nikad nije došao. Postoji predaja da je sam Mojsije zakopan negdje na ovoj planini, kao i Kovčeg saveza. Kako god bilo, planina je postala mjesto hodočašća ranih kršćana iz Jeruzalema još iz 4. stoljeća, a ta se praksa nastavila i danas, samo iz cijelog svijeta, sa svih kontinenta. Na ovom mjestu je u 4. stoljeću sagrađena jedna mala crpica, u 5. i 6. nadograđena, da bi u 20. stoljeću dobila ovaj suvremeni oblik. Ovdje vamo se nalazi jedna maslina koju je dao posaditi Ivan Pavao II. Pored svetišta se nalazi i zmijoliki križ, vidite ga gore. On je napravljen u spomen na zmiju koju je Mojsije odveo u pustinju i naravno na križ na kojem je Isus Krist okončao svoj zemaljski život. Pitate se što rade ovi ljudi, što snimaju, šta gledaju u daljinu. Eto, vjeruje se da je ovo mjesto, ne ono dolje prvo, nego baš ovo ovdje, pored svetišta, da je to mjesto odakle je Mojsije prvi put vidio obećanu zemlju, Izrael u ovom pravcu, i dolje vidite Mrtvo more. Nakon kršćanskog svetišta obilazim jedno muslimansko, džamiju kralja Abdulaha. Iako se radi o novoj džamiji sagrađenoj tek 1989. godine, ona je jedna od najvećih u Jordanu. Njena ogromna i bogato ukrašena kupola minareta, ispod koje može stati čak 3000 vjernika, zaista oduzima dah. Da bi pojmili koliko su Jordanci tolerantan narod, ovo je dobar primjer. Ja se sad nalazim u dvorištu džamije, a preko puta nalazi se Kopska pravoslavna crkva, jedna, druga, i nema nikakvih problema međureligijske netrpeljivosti, vjere su jedna do druge, Jordanci su tu položili test, ovdje se poštuju manjine, ovdje se poštuju vjere i ljudi zaista žive kako bi trebali živjeti svugdje, uz jako veliku toleranciju i bez problema. Možemo reći da su došli kao društvo na ipak jedan level više. Definitivno Jordanci jedan od najliberalnijih naroda na Bliskom istoku. Koliko god mogu izbjegavam urbana središta gradova, no nakon zaista zanimljivog dana svratio sam do restorana Al Bayt. Bio je red da se počastim knafehom, izvrsnim arapskim kolačem napravljenim od tijesta, sira i slatkog sirupa. S
Sada sam u Madabi, gradiću 30 km južno od Amana. U Bibliji se spominje kao nekoć pogranični grad. Najpoznatiji je po velikoj zbirci, odnosno velikoj ostavštini rimskih, odnosno bizantskih mozaika. Pa idemo obići jedan arheološki park da snimimo par mozaika. Arheološki park Madaba je otvoren 1995. u cilju očuvanja rimskih mozaika. Sastoji se od dva dijela, od istočnog i zapadnog dijela, odnosno istočnog i zapadnog kompleksa muzeja. Jedan od najatraktivnijih mozaika je prikaz Hipolita iz grčke mitologije, koji je po predaji ubijen od boga Posejdona. Okolo muzeja vidite rimski put popločani. Madaba je također bila rimski grad i jako puno je ostavština drevnog Rima tu. Ova lijepa bazilika je crkva Svetog Đorđa, grčka pravoslavna crkva, sagrađena 1892. godine na temeljima puno starije bizantske crkve iz 6. stoljeća. Ono po čemu je ona također poznata je mozaik koji je u originalu imao čak 94 metra četvorna, a inače je poznata po tome što je jako bogato ukrašena i mozaicima i interijerom. Smatra se da je samo za mozaike ove bazilike utrošeno preko 2 milijuna raznobojnih kamenčića. Sad ću ući unutra, mislim da ću morati dodatno platiti još jednu kartu da Jordan Pass ovdje ne vrijedi, ali bez obzira što je ogromna gužva već i vanka i unutra, zaista želim vidjeti kako je ukrašena. Od tog mozaika glavnog koji je bio veličine 94 metra četvorna, danas je nažalost ostala samo četvrtina, ali smatram da je i to vrijedno da zabilježimo. Sada ću vam pokazati kako je dobar eho ovdje. Slušajte. Ajde, ako ste došli do ovdje i pratite već 3 godine moje putopise, mogu vam nešto i zapivati. Jute sa se Jute sa se zajubi. Gracias. Very nice.